Evo, danas smo pisali ugovor objedinjenog hitnog bolničkog prijema za klinički bolnički centar Split. Vrijednost je 71 milijun kuna, od čega su europska sredstva oko 31 milijun kuna. Nadam se da će ovaj ugovor pomoći objedinjavanju hitnog bolničkog prijema, svih hitnih prijema u kliničkom bolničkom centru Split, kroz nabavku nove medicinske dijagnostičke opreme koja je nužna i potrebna kako bi adekvatnije i kvalitetnije pristupili rješavanju hitnih slučajeva. Svi ovi projekti zaista doprinijeti kvaliteti i podizanju razine kvalitete, standarda liječenja i pružanja svih medicinskih usluga koje KBC Split nudi. Nastavit ćemo daljnju kvalitetniju suradnju i u novom programskom razdoblju Europske unije kako bi zaista svi ovi planirani projekti, sva ova dokumentacija koja se priprema i izrađuje, zaista bila realizirana i izrađena u što je moguće kraćem vremenu. Hvala.